Hvala nisam si Marija. Kako je veze ima ovaj kamion s evangelizacijom? <laughs> Ajmo po redu. Zovem se Zlatko Krznerić. Evo, nalazimo se u prekrasnom, lepom, zelenom međimurju, Otac sam petero od djece, tri sina i dvije kćeri. I evo već 21 godinu ženjen sretno s najboljom ženom na svijetu za mene. S mojom princezom Sandrom. Evo prije nekih možda dva tjedna otprilike ja, moj prijatelj Krunoslav me zamolio da li mogu snimiti neke kratko 15 minuta recimo nekih 20 o pa evo pogledao sam evo to je to na vezi očinstva i ispričati nešto o tome. I onda na prvu kad me on to pitao sam rekao joj pa to je preteško tema pa nemam ja kaj. To je, to je preteško za mene. A ne, ne, daj razmisli, pa imaš ti kaj dati i onda sam, onda sam malo zastao i pitao sam se pa ja stvarno nemam kaj dati niti sam neka škola niti neka faca niti neka ne znam kako uzorite obitelj i prema tome nemam ali ako gledam što je bog učinio u mome životu onda je 15 minuta jako malo jer tu se događalo jako puno toga ajmo iz početka sad se skrivam iza bicikla ali možda ne vidite Evo, ovo je proteza. Dakle, ja sam invalid. Možda sam jedini Hrvatski koji vozim šumara kamiona s protezom. Možda sam jedini koji je trebao ići u penziju gdje su me gurali, ali nisam htio, ja sam se borio, htio sam raditi. Zašto? Zato jer je zdrava moja duša. Ja sam 2011. godine, 28.2. doživio nesreću, ali ne samo ovu nesreću što se tiče proteze nesreću, da sam ostao bez novaca, ostao sam dužan, a dogodila mi se ta nesreća u kojoj smo mi amputirali stopalo, supruga trudna s petim djetetom i možda neki znate tu priču, ali a, hoću od nje početi je zapravo tu je moje novo rođenje. I kad se mi to dogodilo, kad sam shvatio da se ja nemam na kaj osloniti, da ja jednostavno nemam nikakvu sigurnost, tad sam zapravo po prvi put u životu stvarno shvatio da mi treba Bog. Da ja bez njega ne brem i neki veli, ono ima nevjernika, ali onak jedan natpis do prve turbulencije avionu. Ovaj, znači kad vidite se život ruši, onda jedan put zazivaš Boga. Kol god čitav život sam išao u crkvu, ali tad se mi dogodilo ono istinsko predanje. Evo me Bože, tu sam. Takav kakav jesam. Slab, grešan, ali tvoj sam. I kad sam predao život Bogu, a, spustio se jedan mir. Počelo se po, posle toga događati nešto predivno u mome životu. Na starim razvalinama ja novi život. I ovaj kamion započeli smo sa mojim poslom, sa trupcima. Bojao sam se hoću li moći dalje raditi. Tati još nisam znao da li ću dobiti papire. I sve je to bilo negdje u zraku. Ali ovaj bicikl koji je tu, ne samo zato što s njim dolazim na posel, nego zato što samo šest mjeseci nakon operacije, znači 28.2. su mi operirali, amputirali stopalo, a na veliku gospu u osnovu mjesecu sam otišao na hodočašće u rijeku. A, u tim trenucima desna mi je bila u gipsu nekih dva mjeseca a, friška proteza. Ja sam mogao hodati možda nekih 300 metara. I bila je ludost otići 300 km hodočastiti u, u rijeku s biciklom. A, ali ja sam imao takvu snagu. Ona koja je nadnaravna. Ona koja je od gospodina. Ona koja je nezaustavljiva. I mislim si, pa sad sam na, na, onak, na, na bolovanju, ne moram raditi, sad imam vremena, pa doći ću tamo za ti tjedan dan, ali doći ću. Došao sam za dva dana i tamo na vrijeme. Ali ta snaga vjere je potrebna ne samo meni, svakome koji me sluša, svakome čovjeku, svakome muškarcu, ženi, da bi vodi svoju obitelj, da bi znao služiti. I meni je tad ta snaga dala zapravo moj novi život. I onda ovaj bicikl, sad je to sića ako ja idem s njima posao, ali zdravlje koje nam gospodin daje, koje nudi u njegovoj prisutnosti, Ponekad se bojimo tjeskobno za život. Radi briga, radi ne znam čega. Stvaramo neku sigurnost tu na svijetu. Ali zapravo jedina sigurnost ako svoj život predamo njemu. Predamo gospodinu. I jer mi se to dogodilo, danas se tu mogu smijati. S ovom protezom mogu raditi. Isto Isto kada su mi amputirali stopalo te iste godine, u desetom mjesecu sam išao na prvenstvo Hrvatske u plivanju, bio sam sedmi u kategoriji 1500 metara krav. Zašto o to govorim? A, kad dođem na bazen, onda me ljudi a, znaju vidjeti, pa onak pitaju, zabrinut, ej, a kak ti je noga? Ono, vide da si skinem protezu, da mi fali, da mi je sim. Kak ti je noga? Ono, pa jel možeš? O, pa meni je super! <laughs> Molim. Pa meni je najljepše. <laughs> pa kako to misliš? Pa gle, ovo mi je 49 godina stara, ovo mi je ganc nova, imam garanciju. Uh, Žena mi pere duplo manje čarapa. Uh, imam bespadan parking. Ako negdje pas neki laga, ja mu samo ovu pogurnem. <laughs> Mogu se smijat. Zato jer znam kamo idem. Uh, otkrio sam smisao svoga života. On je u Bogu. Uh, još nešto u tim trenucima kad se nisam mogao zafrkavati kao sada kad sam učinio to predanje bogu otišao sam isto tako uh, majci Božoj bistričkoj postoji tamo onaj okoltara onaj zavjet tri kruga se naprave otišao sam tamo i kad nisam bio siguran da li ću raditi dalje posao da li ću moći financirati svoju obitelj, da li ću mo moći podizati svoju djecu. I budući da je moja supruga, Bogu hvala, kućanica i najbolja mama za, za našu djecu, ja sam taj koji bi trebao donijeti doma kruh. I otišao sam, dakle, na Bistricu, napravio sam ona tri kruga i rekao sam, oče nebeski Bože, ti budi otac moje djeci, ti budi otac u moje obitelji onda kad ja to ne znam, onda kad ja to ne mogu. Rekao sam majko Božija, ti budi mati kad moja sandra ne može ili ne zna. I učinio sam to predanje zato jer sam vidio da je to jedina nada, jedini smisao i sve što mi treba. I danas mogu reći da sam sretan ne zato što sam vratio dugove, nego zato što gospodin je duboko ušao u moj život, u naš brak. I ono nešto važno što bih htio napomenuti kad gledamo očinstvo, kad gledamo vjeru, kako bi to trebalo biti. Ok, posao, ali poziv da budemo u obitelji, vitezovi, prinčevi, kraljevi, ali da služimo. Kak? Jedna stvar koja je meni bitna u našoj obitelji je obiteljska molitva a to baš nije jednostavno, pogotovo ako ne krenete na vreme. Kad sam se ja doživio to obraćenje i krenuo, tati moj Sebastian, najstariji, u jednom revoltu čak otišao iz bunta u autu spavat, a kasnije nam se pridružio. Evo danas je taj naš mališan na trećoj godini teologije, ima još par istina, ispita da završi treću godinu. Ali to je jedno posebno bogatstvo, ne samo za nas, nego za svakoga koji hoće obiteljsku molitvu imati u obitelji. Možda smo premalo svjesni. Evo jedne anegdote. Mi smo se molili, u to vrijeme smo molili dvije desetice. Izmolimo prvu i vidimo, zvoni jedna gospođa i vidimo tko nam dolazi, a ta osoba nije vjernik. I ja si mislim, ako sad nastavamo, mislit misli će si, ovi su neki puknuti, <laughs> kako je to molitva. I s druge strane mi dođe glas ko se mene za taj pred ovim nareštajom i ja ću se njega. I odlučim, uh, Sandra, ajde, otvori vrata, pusti je nutra, idemo nastaviti s molitvom. I ta gospođa dođe gore do nas i ja joj velim, evo, baš je došlo kad se molimo obiteljski, sjedni zajedno s nama. I ja stavim u molitvu njezinu obitelj, supruga, djecu, njezin život. I ona je počela plakati. Ja meni malo neugodno gledam, mislim si još ta sada. A ona plače kao kiša. I mi molimo po redu, znači petero djece, Sandra i ja, sedam. Dođe red na nju i ona veli da ne može moliti. Ali je počela još jače plakati. Završi molitva. I ona se onak probala sabrati. Kratko iza toga odlazi i veli mi, uopće je nebitno zašto sam došla. Ovo mi je meni trebalo. Nemaš pojma koliko si mi uljepšao današnji dan. Nemaš pojma koliko mi je ovo trebalo. I zagrli me i otiđe. Zašto sam to spomenuo? Možda smo mi stvarno premalo svjesni blaga kojega prosipamo, kojega bi trebali dati i kojega bi trebali imati u obitelji. Valja se potruditi za to. Valja biti Božije. Valja dati Bogu svoj život. Još bi nešto htio reći. Uvijek kad me gospodin za nešto želi upotrebiti, ja nekak uh, sam na neki način kukavica, gledam kada pobegnem. Uh, gospodin me upotrijebio i dao mi nadahnuće, dao mi poziv da pokrenem Mušku molitvenu zajednicu, Krista Kralja. To je bilo u devetom mjesecu, 11.9. Prije, prije četiri i nešto godine. Evo, u ovom, u, ove godine u devetom mjesecu bit će nam pet godina. Pa je to bilo negdje tam četvrtom, petom mjesecu, šestom. Ja stalno odgađam i prvo smo počeli troje, četvero, kasnije pet, šest, deset pa imamo ponekad godišnje susrete dva, tri puta sa, sa ženama, to je otvoreni susret. Zašto to govorim? Dogodile su se mnoge milosti. Mnogo se dečki promijenilo. Mnogo nas je ta vjera učvrstila kad smo zajedno. Zajedno smo jači. Pozivam vas, dečki, u vašim mjestima, gradovima, gdje god, ko god, bilo bi mi puno ljepše da vas slušam. Ja sam onaj, onaj stari tip dok volim ljude da vas vidim, da vas pogledam, da vas zagrlim. Ne znam da li se smijete dok me slušate, da li spavate, gdje ste, šta radite. Ali hoću da vas duh sveti dotakne. Evo da tam gdje jesi, gdje si posijan, ako te gospodin zove, da pozoveš prijatelje, da se ukupite, ne samo u obitelji, nego da ukupite se na, na molitvu, dečki, da bi znali, evo, biti što bolje, to nam je potrebno danas. I moj izgovor je bio, Bože, pa kuću ja, kak dečke najti, otkud? Pa puna je crkva žena, pa muški ono jedva skrivaju se negdje, kak? Radi je, lakše je naći 20 žena nego 3 muška koje su spremni za molitvu. Ali gospodin ima plan. Plan je bio predivan. Uh, jedna anegdota, kad se dogodio potres u Petrinji, evo, u, u tren smo se našli, dva, tri četiri kombija, dečki su išli dole, uh, radili smo ovo, radili smo ono. A, nije da samo molimo A, služimo gospodinu služimo ljudima A, prikupljaju se ponekad sredstva A, to je dijelo Božje to je to dok nas gospodin želi upotrebiti ja još dan danas se nespo, smatram nesposobnim i pitam se Bože pa kud si našo mene možda <gled> si i vi mislite da niste sposobni ali Bog osposobljava one koji su pozvani osposobio mene za puno toga. I niti je moja obitelj idealna. Ponekad me djeca rasrde, ne slušaju, idu putem kojim ja ne želim. Ali još ću jednu anegdotu a, izreći koja mislim da je bitna. Mnogi očevi prisvajaju svoju djecu, smatraju da bi trebali razmišljati kao oni. I evo jedne zamke. A, ne znam koliko govorim, ali valjda je to to. <laughs> Negdje a, dogodilo se to prije više godina. A, naime, deset godina sam se bavio sa motociklističkim utrkama. A, bavio sam se speedwayom. I kad sam u jednom trenutku počeo osjećati nakon tih deset godina, a, moja zadnja utrka bila je pobjeda na domaćem terenu, i pobjedio sam i počeo sam razmišljati, pa ja na startu ja razmišljam o svojoj supruzi, ja razmišljam o svojoj djeci. I nekako sam shvatio, to je trenutak kad treba stati. Kad sam bio dečko, kad sam bio mladić, taj sport mi je bio sve. Bio sam spreman sve učiniti za pobjedu. I kad sam počeo razmišljati, nije više to na prvom mjestu nego nešto drugo, odlučio sam stati. I onak iz rekreacije imao sam jednog motora doma, otišli smo s dečkima na vožnju, Uh, I moj mali Sebastian, tati je imao možda nekih šest godina, otprilike uh, bio je s menom. I bio je jedan mali motorić i pitao je dečki, evo tu je mali motor, hoće tvoj sin probati. Uh, ja onak onako pogledam, on da tata, hoću. <laughs> ja veli, ok. I moj Sebastian se sjedne na taj motorić, uh, onak pun zanusa, stavimo u kacigu. Ma nije se male vozniti metar i pol. <laughs> Kako se sjeo gore, stisnu pun gas, napravi salto, padne dole. Ja na to gledam i e, mislim si, mili Bože, kaj sam ja to učinio? Koliko sam ja imao povreda, koliko sam ja nezgoda, koliko svega i svačega, a sad, evo, moje djete tu palo. Kako se mu neke dogodilo? Kaj će mi reći moja Sandra? <laughs> Gotov sam. I ja to hitam prema sve se to odigralo u nekoliko sekunde. I ja to gledam Sebastian, podižem ga. I u jednom trenutku mi prođe glas, on nije tvoja kopija, on je original. A, u tom trenutku sam shvatio da svako dijete jedan veliki dar od Boga. Premalo sam zahvalan za svoju djecu. Premalo sam Bogu zahvalan za tu milost, za tu ljepotu, za njihove živote. I Dopustiti djeci slobodu danas je veliki rizik, ali i velika milost ako za njih molimo, ako ih predajemo Bogu i ako smo ih u obitelji naučili što je molitva, što je obiteljska molitva. Evo, to bih htio poručiti, to bih htio da zaživi u svakoj obitelji da bi uistinu naša djeca bila slika Božja u ovome svijetu iako možda nesavršeni, baš kao što sam ja, baš kao što je moja obitelj. Ali ukoliko smo Božji, tad smo najjači. I evo, to je moja želja za svakog od vas, da predate svoj život Bogu do kraja, bez kompromisa. I da živite u Božoj prisutnosti, ne samo da se molite, nego da ljubite gospodina svim srcem, svom snagom, svom dušom svojem. Evo, a tako neka bude. U vijeke vijekova. Amen. A, od srca vas pozdravljam, grlim, šaljem srdačne i široke osmijehe iz Međimurja. Budite hrabri, budite jaki. Kad ne možete sami navlastiti pogon, dajte se priključite na onaj koji je Božji. Nećete požaliti. Hvala vam lijepa. Bog vas blagoslovio. Aleluja.